Let. Biće padanja na putu uzdizanja, biće suza na bespućima mora. Jedra neće vidjeti vjetra i ti se nećeš pomaknuti ni metra. Jebat će te dok budeš plakao i morat ćeš hodati dok budeš trulio. Ali slušaj pozorno, dragi Petre, jebi vjetre, što ti govorim u sitan sat. Uzmi život za mude i čvrsto stisni. Neka mu otpadnu oči od bolova. I neka mu poplave usne od tvoga šamara i neka mu slazena nabubri od pretrčavanja. Ti si duša krojena bez korijena. Ti nemaš dom osim nebeskog svoda. Tvoja krila su horizonti veći od krila orla. Tvoja duša je prošla kroz dveri smrti. I ti si tu. Zato uzmi život za muda, poljubi ga u obraz i jebi mu mater, sve dok ti ne da što poželiš. Bori se, jebi vjetre, neće nitko mjesto tebe. Diži se spoda. Koji kurac čekaš? Autor Kaosa, pjesma Let.